Proszę tam pod kadry Barbakan. To jest niekiedy bio i glavni ulaz u stari Warszawski grad. No, grad się szirio. Tako nastao novi grad, novo mjesto. I glavna ulica novog mjesta je ova, koja se zove Freta. Ja ću sada prođirati glavnom ulicom novog varšavskog mjesta. Važna Freta. Freta. Ali sad smo došli do jednog velikog trga koji naravno da se mora zvati Rinek Novego Mjesta. Znači, ovo je trg novog mjesta, novog dijela Varšavskog grada.
ja sam na koje szkoły. No. Jakie ma to? Sve ovo je novo varšavsko mjesto.